ja sam sretan, ja sam ponosan, dakle, na sve ono što smo u protekle 4 godine radili i uvjeren sam da će građani znati odabrati opciju koja najbolje zastupa ono o čemu sam malo prije govorio. Tako da u tom smislu očekujem samo rekordnu izlaznost, tome se radujem, tome se nadam, unatoč ovim vremenskim neprilikama, ali ja mislim da se ovo može podnijeti, ova kiša, barem u nekim dijelovima Hrvatske vrijeme lijepo, negdje je malo lošije, ali ja se nadam da će izlaznost biti visoka. Poznato je da za svakog uspješnog muškarca stoji žena. Što je vama žena savjetovala? Je li vam dala neki savjet pred izborom? A dobro da sam slušao ženu, pitanje je bili bio u politici, dakle, ona uvijek priželjkuje da sam više s njom nego u Zagrebu i sa ovim obavezama koje imam, ali evo, to je najteži glas koji moraš osvojiti, tu se moraš baš dobro potruditi. Nadam se da sam ga osvojio, evo. Opeglala je lijepo kosu. Je, hvala.